Vrijeme ponekada ne liječi sve rane. Tuga koju izaziva gubitak djeteta na roditeljskom srcu ostavlja neizbrisivi trag, posebno kada se radi o nečemu nasilnom poput rata. Mladi branitelji koji su svoje živote izgubili noseći puške na prvoj crti bojišnice, iza sebe su ostavili majke i očeve koji se neprestano trude zadržati sjećanje na njih živima. Ja sam izgubila sina Marka, 19,5 godina. Mislim da je to strašno. Ne bih željela nikada nikome. Sve možete izgubiti samo na dijete. Udruga roditelja poginulih branitelja Domovinskog rata postoji već 20 godina, a njezini članovi nalaze se vrlo često kako bi pružili jedni drugima vrlo važnu utjehu, ali i potporu. Nas ima 104. Dosta roditelja ove godine, već 4 nam roditelja umrlo. Tako da to je sve starije dobi. Ima nešto, možda nekoliko i mlađih, ali to je pretežno star, normalno, roditelji su to. Mi obavezno obilazimo i bolesne roditelje, obilazimo stratišta, odlazimo u druge gradove gdje se susrećemo sa roditeljima. Inače sudjelujemo u izbornom saboru na nivou Hrvatske, znate. Tu nas se skupi oko 200 roditelja iz svih gradova Hrvatske. Udruga je također pomagala i u otkrivanju nestalih branitelja, kao i sudskim procesima, a povezani su i s drugim sličnim udrugama u Hrvatskoj. Jednostavno, kako se ono veli, otišlo se preko reda. Dakle, to su roditelji koji su pokapali svoju djecu, svoje sinove, one koji su dali život za suverenu samostalnu Hrvatsku i koji danas, nažalost, moraju sa tim živjeti. Mislim da osim njih nitko ne može podijeliti tu sudbinu i taj osjećaj, ali na nama je kao institucijama, posebno gradu, da potpomognemo rad takvih udruga. Dijelimo bol i tugu koliko god je to moguće i da taj bol i tuga zapravo u ovome gradu u kojem su stotine i stotine mladih ljudi izgubili život, braneći Hrvatsku, nikada neće prestati.